Sve osobe sa područja Tuzlanskog kantona koje u svojoj zdravstvenoj knjižici imaju uplaćenu premiju osiguranja za tekuću godinu, putno zdravstveno osiguranje ne moraju plaćati u osiguravajućim kućama, već ga mogu besplatno ostvariti u svakoj od poslovnica Zavoda zdravstvenog osiguranja na području Tuzlanskog kantona. Kako biste ostvarili ovo pravo, potrebno je prije samog puta pribaviti dvojezični obrazac, i to ako putujete u zemlju sa kojom zavod ima zaključen sporazum o socijalnom osiguranju. Zemlje sa kojima Zavod zdravstvenog osiguranja ima ugovor su sve zemlje bivše Jugoslavije, zatim Njemačka, Francuska, Belgija, Luksemburg, Mađarska i Turska. Rijad Kurtalić, glasnogovornik Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. To znači da osiguranje lica imaju pravo na korištenje zdravstvene zaštite u hitnim slučajevima, dakle kada se taj slučaj nije mogao predvidjeti ili odgoditi, dakle povratka u Bosnu i Hercegovinu. Sam postupak korištenja tog prava je vrlo jednostavan. Osiguranje lice se javlja svom izabranom doktoru, taj doktor će na osnovu uvida u medicinski karton neposrednog ljekarskog pregleda dati svoje zdravstveno stanje, upisati ga na obrazac ocjene zdravstvenog stanja i osiguranje lice podnosi zahtjev za izdavanje dvojezičnog obrazca. S obzirom na to da je vrijeme godišnjih odmora i da se većina odlučuje za putovanje na bliže ili pak daljnje destinacije, potrebno je na vrijeme se informisati i pregledati kod ljekara, koji će utvrditi zdravstveno stanje pacijenta, jer je neophodno da je osigurano lice zdravstveno spremno za putovanje, pojašnjava Kurtalić. Na osnovu te medicinske dokumentacije, Zavod zdravstvenog osiguranja izdaje dvojezični obrazac koji će osigurano lice koristiti u toj zemlji ugovornici ukoliko se desi hitan slučaj. Osigurano lice ima pravo na korištenje ovakvog vida zdravstvene zaštite najviše 30 dana u toku kalendarske godine. To pravo se ne mora iskoristiti odjednom, dakle ono se mora koristiti više puta, ali maksimalno 30 dana do kalendarske godine. Ukoliko se desi hitan slučaj, osigurano lice koje ima dvojezični obrazac, ono će u najbližem fondu, odnosno nadležnom fondu u toj zemlji, razmijeniti taj dvojezični obrazac za bolesnički list i na osnovu bolesničkog lista završit će to svoje liječenje na teret obaveznog zdravstvenog osiguranja. Moram istaći da sve ona osigurana lica koja putuju u zemlje ugovornice, putuju u zemlje za vrijeme turističkog putovanja, ukoliko se desi hitan slučaj, a nemaju pribavljen dvojezični obrazac, troškove liječenja ne snosi Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. U Zavodu zdravstvenog osiguranja savjetuju građanima da na putovanje ne kreću prije nego što osiguraju sebe i svoje najmilije preko zavoda ili neke od osiguravajućih kuća, jer sigurnost na putu je uvijek na prvom mjestu.